Na početku svog mandata gradonačelnik Ivan Radić rekao je kako ne želi ostati zapamćen kao gradonačelnik koji je ljudima ukrao Kopiku. Jer prema prvotnim planovima cijena ulaznica bila bi tolika da si kupanje na poznatom osječkom kupalištu mnogi ne bi mogli priuštiti. Projekt je potpuno izmijenjen, a bazeni i svi ostali sadržaji unutar kompleksa dostupni svima, od malih do velikih. Meni se sviđa zato što ima puno veći bazena, ali mogli bi još samo da se još i tobogan ne otvore i meni bi ovdje bilo najbolji bazen ikada. Jer baš je zabavno, vode su super, taman su za plivanje i baš je slađuje voda i lijepo ovdje preko ljeta biti. Meni se jako sviđa, ali bilo bi dobro isto da su tobogani otvoreni i da je onaj drugi bazen otvoren, isto napunjen, ali ovdje u ova dva bazena je voda odlična, topla je i super je olimpijski bazen za ronjenje i jako mi se sviđa. Isprobali ste novu Kopiku, kakvi su dojmovi? Jako dobri. Doćemo opet. Jel se može uspoređivati s onim kakva je bila prije? No, ne bi se sjetio. Mislim da sam bio jedan ili dva put. Ali, ne, iz Vinkovaca. I iz Vinkovačko bazene došli ste kod nas? Pa malo radi promjene, šta? Pa da. Ali često smo bili u Bizovcu, tako da... Za sad je okej, vidit ćemo. Doćemo opet. Žena utekla, eto. Dobro. Njoj je hladna voda. Meni nije, meni baš dobro. I super. I od sad hoće bliže tamo Šanka da idem. Kao tamo je to. Znači, samo se selite na drugo mjesto. Eto. I odlično, stvarno je. Kako vam se sviđa uređenje i ovo sve? 4-5 godina kad sam bio, pa isto je bilo dobro za nas. Ali u boju je fantastično. Odlično, odlično. Lijepo, uredno, čisto, novo. I za obitelj odlično. Neki se žale što nema trave, fali li vama? Ne. A mislite ove trave? Ne fali, ovaj, čak je čistije. Da. Ono je bilo onako malo kad se osuši, onda nije bilo baš ugodno, ali ovo je fino. Lijepo. S obzirom da je za rekonstrukciju ostalo malo vremena, manje od godinu dana, Osječani i svi ostali ovoga ljeta uživaće kupajući se u dva bazena. Po prvi puta imamo olimpijski bazen koji udovoljava svim normama vodenih sportova. Nažalost, po meni grad Osijek je to trebao imati puno prije. Nije imao sa današnjim danom. Imamo danas u Copacabana otvorila naša djeca, plivački klub Osijek, jer u biti ovo je sve najviše rađeno za djecu i za našu budućnost. Osim olimpijskog bazena, nova atrakcija je bazen sa vodenim barom, sa masažnom vodenom plažom. Također imamo i 5 kućica gdje je ugostiteljski sadržaj. Tu su i obnovljeni i dograđeni toaleti, slačionice, garderobni ormarići, tuševi, ambulanta. Kupačima će na raspolaganju, uz drveće koje je ostalo kao jedini podsjetnik na staru Kopiku, na raspolaganju besplatno biti i suncobrani, a ležaljke će moći iznajmiti. Jednako bitan uz ovaj vanjski, oku vidljiv dio, su i radovi odrađeni pod zemljom. Do sada je voda iz bazena išla taka klorirana u Dravu, sada ide neutralizirana. Također fekalna voda iz WC-a je išla u septičke jame, više nema septičkih jama, ide na kanalizacijsku mrežu grada Osijeka. Niti jedno drvo nije uklonjeno, čak naprotiv, zasađena su nova stabla i suncobrani su postavljeni, suncobrani koji će biti besplatni za sve korisnike Copacabane. I ono što još želim reći, da mislim da je ulaz najjeftiniji u okruženju u svim gradovima i općinama koji imaju bazene u okolici grada Osijeka. Vrijednost radova i uređenja bila je oko 35 milijuna kuna. S 2 milijuna kuna su udjelovala i Osječko-baranjska županija. Želim čestitati gradonačelniku na ovom krasnom projektu, na ovom kupalištu koje je poznato i koje već tradicija kod nas ovdje u Osijeku i na kojem je grad Osijek bio široko poznat. I još u onim vremenima prije Domovinskog rata i naravno danas. Sada je to jedan moderni rezort, ja bih rekao. Ovo ne izgleda kao javno kupalište, izgleda kao moderan rezort i kao takav će zasigurno dati još veći i kvalitetniji sadržaj, naravno grad Osijek, ali cijelo Osječko-baranjskoj županiji. I dok kupači već danas uživaju u ova dva bazena, u gradskoj upravi u mislima su već uz radove koji će dogodine omogućiti da čitav kompleks izgleda upravo ovako, kao što je župan prokomentirao, kao rezort, a ne gradsko kupalište. Mi ćemo zajedno sudjelovati Nacionalni plan oporavka i otpornosti, Ministarstvo turizma, čekamo natječaj po našim informacijama.
aplikacijama, on bi trebao izaći u trećem kvartalu ove godine. Želimo povući što veća sredstva od tamo kako bi naš gradski proračun koštalo, odnosno građane grada Osijeka, što manje. I to je ono zašto uspijemo u mnogobrojnim projektima i grad i županija, upravo zato što povlačimo alternativne izvore financiranja, što manje opterećujemo naš proračun. I što reći na kraju nego da je ljeto u Osijeku ove godine dobilo novu dimenziju.